Pozdrav ekipa, dobrodošli još jedan put na još jedan video na mom YouTube kanalu. Ovoga puta govorimo o dva nova skutera koja smo kupili za našu garažicu, za naše male šarafanje. Ova skutera su tehnički ispravna, voze. Jedina mana kod ovih skutera je ta što su u katastrofalnom stanju. Plastike, fale su poispadale, svašta. Stanju i o skuterima ću vam pokazati uskoro. Dakle ovako, tu govorimo o skuteru koji se zove, kao što sami vidite, Wild Eagle. To su oba dva Kineza, da se razumijemo. Dakle, na njemu fali ova prednja plastika što je tu negdje sa strane. Jučer sam ih dovezo obojicu u našem autiću. Sad ću vam pokazati kilometražu ovog motora. Je 1137 km. Nakon 1000 km ovaj motor izgleda u katastrofalnom stanju. Dakle ljudi, ovo je sve tu punova plastika, mislim da se može skinit. Pogledajte vi ovo, u katastrofalnom stanju. Onda ovdje imamo ovaj čuveni dio gdje se sakriva ovaj... Onda dakle smo dobili uz njega i ovaj kufer. Sad ću vam pokazati naravno kufer. Imamo ovdje negdje ključeve, sam čak i poneo. Mislim da je to čak i ovaj ključ, tako je. Imamo ovdje kutijicu. Maksimalno sa kutijom možemo voziti 110 km/h i maksimalnu težinu koju možemo staviti u kutiju su 3 kg. Dakle, kutija full komplet montirana, čak smo dobili ovdje borer. Da, dobili smo tu jedan borer i neke zakačke, neke šarafe koje nam uopće ne trebaju. Čovjek zapravo nije ni znao šta prodaje. Pogledajte koliki je ogroman auspuh ima ovaj motor, ljudi moji. Registracija, da se razumije, isto tu, da ne bi bilo kupio motor, a da uopće nije ispravno. Razbijeno zadnje svjetlo koje je trenutno, evo ga ovdje kraj mene to svjetlo, došlo je već novo, sve naručeno, kao i nekolicina još dijelova koje sam naručio, došlo novo. Ovdje fali nam desna ručka, naravno, to sam naručio isto obje strane novo, desna ručka, plus ovdje nam fali gas sajla, koja... Sad ću vam pokazat, evo ga ovako da skinemo ovo što nam ne treba. Dakle, gas sajla koja vodi točno ovdje. Gas. Kinez sa 1100 km, kažem, on pali, on vozi, on je tehnički sve full ispravno, samo što se to treba doterati čisto u red. Naravno, novi akumulator isto tu. Evo još iz daleka da vam pokažem zapravo kako izgleda taj skuter sa jedne strane i sa ove druge strane. Sad prelazimo na skutera broj. On je malo više šarinkasti. Ovdje je bio lijepljen iz razloga to što je vlasnik mislio da je plastika, ovdje nije dovoljno dotegnuta, ali je dotegnuta. Isto pali, vozi i gasiraj, radi sve ispravno. Ova ima svu plastiku, kao što vidite ovo je samo spalo, to se treba samo učvrstiti, nije nigdje puklo, zakačke nisu pukle, dakle samo se treba ovo zakačiti ovdje. Taho je katastrofa, kao što vidite, novi taho smo već naručili, evo ga ovdje u ovoj kutiji, novi taho. Kad mi budu došle stvari za ovaj motor i za ovaj motor, poredat ću cijene dole i onda ću vam napisati koliko je šta se koštalo. Ovo je samo video da vam pokažem zapravo šta sam uzeo za šarafat u garaži. Ovaj motor ima sve, auspuh malo manji nego onaj motor. Ovdje trenutno ne možemo vidjeti koliko kilometara ima, jer je ovo... Sic se diže, izvadili smo sic van. Šta imamo ovdje? Malo urednije, ajmo reći. Ovdje imamo jedan projekt koji moramo cijelog restaurirati, a ovdje imamo projekt koji je, neću tako reći, gotov. Sjedi, vozi. Kao što smo rekli, tu ćemo samo zamijeniti ovu novu ručkicu koju smo naručili, staviti ovu novu plastikicu tu koja je tu negdje i naravno ovaj naš štoljni plastiku zaštitnu. Što se tiče motora i kompresije, ima svega. Gume su isto očuvane, nove. Filter isto novo, sve promijenjeno, ali mi ćemo to svakako još jedan put promijeniti. Gume i šare na gumama, ima tu malo oštećenja koje ćemo isto riješiti, naravno. To sve nije problem, ali da. Kao što sam rekao, ovo će biti spremno kroz tjedan dana dok čekamo dijelove, dok dođu. Biće spremno za vožnju, pa ćemo baciti neki video još o tome kako se radilo i probna vožnja. Dok ovaj ovdje će se morati, nažalost, raditi malo više i više vremena će se naravno tu i uložiti. Kao što sam rekao, na oba dva motora ćemo napraviti mali inspekcijski servis ili jednostavno servis, kako god.
Na njemu moramo više raditi, moramo svašta raditi. Zato sam rekao, sve ću o cijenama pričati kako šta gdje. Bićete informirani o svemu. Pa kao što ste već vidjeli, imamo novi posao u garažici. Imamo novo šarafanje u garažici, ajmo to tako nazvati. Vidjet ćemo se svakako još idući tjedan. Ću vam pokazati te dijelove, kao što sam rekao, što će doći. Napravit ćemo popis, neki kratki review o tome kako se radi servis, obrazloženje nekih stvari i naravno na kraju probna vožnja. Ekipa, hvala vam na gledanju, bacite neki like, bacite share, bacite subscribe. Stay tuned. Peace.